čujem, trebaš srodnu dušu, rame za maštarenje, zagrljaj za crne dane, iskru za nestašluke. Čujem, trebaš toplu ruku, osmijeh koji pali dan, ko pilota kroz oluje, da te uljuljka u san. Tu sam, tvoj sam, uzmi me, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Ne daj da ti dvojba krade ono što ti pripada. Baci crne misli dušo, baci preko ramena. Ne daj da ti dvojba krade ono što ti pripada. Baci crne misli dušo, baci preko ramena. Opod. Noćno sunce, tamne strane, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Volim tvoje male mane, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Čitam misli, liječim rane, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Od minuta pravim dane, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Sad je vrijeme za paradu, punu raskalašnih gluposti, već nas sutra čeka vječnost, društvo smrtno ozbiljnih. Tu sam, tvoj sam, uzmi me, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Ne daj da ti dvojba krade ono što ti pripada. Baci crne misli dušo, baci preko ramena. Ne daj da ti dvojba krade ono što ti pripada. Baci crne misli dušo, baci preko ramena. Opo. Noćno sunce, tamne strane, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Volim tvoje male mane, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Čitam misli, liječim rane, tu sam, tvoj sam, uzmi me. Od minuta pravim dane, tu sam, tvoj sam, uzmi me. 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 A prava jazz poslastica sprema nam se u Sisku i u Zagrebu. A što će se to točno dogoditi, reći će nam naši zadnji današnji gosti, Damir Kukuruzović i Bruno Urlić. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Šećer na kraju. Šećer na kraju. Jeste se naspavali, jel rano? Dovoljno, dovoljno. Dobro. Izdržat ćemo. Oni su glazbenici, oni rano legnu, da, znaš. Da, je, je. Tako, tako. Pa što nam se tu priprema i u Sisku i u Zagrebu? Izvolite. Pa evo, nakon jedne prošlogodišnje super turneje sa izvođačem koji ćete kasnije predstaviti, Paulusom Šeferom iz Nizozemske, došli smo na ideju da to sve lijepo ponovimo ove godine. Uh-huh. Damir iskoristio sva svoje poznanstva, veze, utjecaj itd. I organizirao je dva koncerta, jedan je u Sisku, u Rafinerijskom domu i drugi je u Maloj dvorani Lisinski, znači 22. i 23. studenog ćemo pokazati šta smo vježbali zadnjih godinu dana. Super. Paulus Šefer, hoćemo ga predstaviti malo. Pa znači, Paulus Šefer je pravi gitaristički uragan i tornado. Zadnji put kad sam bio sam rekao da je najbrzo potezniji na okidanju nota, jer apsolutno gitarista je zastrašujuće tehnike i koji živi u jednoj nizozemskoj karavani sa svojim velikom familijom, sa svojim braćom i sestrama, njih je 10 u obitelji, svi sjajno sviraju i pjevaju, i otac i majka i tako dalje. To je gitarista koji je svirao Tokija do Carnegie Hall, evo sad ovaj put s nama. Nekoliko puta smo surađivali i prijatelji smo veliki, ali ovaj put evo u Lisinskom i u Sisku. Što smo pripremili, odnosno što ste nam pripremili za ta dva koncerta? Pa zapravo,
uvijek imamo neka iznenađenja na koncertu, nećemo ih otkriti do samog koncerta. Na kraju ja i Bruno nikad i ne znamo zapravo što će se dogoditi skroz na tim koncertima. U svakom slučaju, kao i uvijek, miješat ćemo tradiciju romske romanse sa američkim jazz standardima. Naravno, izvest ćemo i neke tradicionalne jazz standarde i neke standarde koje je napisao sam Django Reinhardt, čiju mi glazbu sviramo. Kakva nam je glazbena scena po pitanju ovakve vrste glazbe? Ima li publike, ima li interesa? Pa tu je najmanji problem, srećom, sa publikom i interesom. Scena sama po sebi nije baš jako bogata. To je jedna onako strukturirana usko glazba, iako je vrlo, vrlo slušljiva i vrlo popularna. Uvijek imamo sreću da se ljudi vraćaju još većem broju na te naše koncerte, tako da sa publikom fakat nemamo problema, ne samo u Hrvatskoj, nego i šire. A do sada vidimo i sad po prodaji karata da i ni ovaj put nećemo imati puno problema, jer već 2/3 Lisinskog su prodane, u Sisku je situacija još nešto bolja, tako da evo, za jazz smo, ono, možemo ovako reći. A, bravo. Tako dobro. Vidimo ovdje kadrove s nekog od koncerta s gospodinom Šeferom, ako se ne varam. Gdje je to bilo? Kada? To je bio veliki koncert, čini mi se, prije godine ili dvije u sklopu naše turneje. Mislim da je ovo bilo u Sisku, u tvrđavi Stari grad. Bilo je jako puno ljudi na tom koncertu. I eto, za tu smo priliku neke najzanimljivije trenutke i kadrove smo izvukli sa tog našeg zajedničkog koncerta. Mm. Da, Šefer je doista genijalac pravi, u pravom smislu riječi. Ma da, treba reći da je, osim što je genijalac, jako smo dobro kliknuli s tim čovjekom, smo puno proveli vremena na putu i nekako, i on je, da, jako je bitno, on je naših godina, mrvicu je mlađi od nas i obiteljski je čovjek i voli pojesti, popiti, kao i svi se prvo primjećuju kako su ovdje žene lijepe i hrana dobra, i to je ono što će vam vjerovatno uvijek naglasiti na svakom koncertu. I tako da smo s njim stvarno stvarili jednu super, super energiju. Toga, to je pozivnica da ga uvijek ponovo pozovemo, najbolji razlog, da. Kako mu se sviđa naša zemlja, naš mentalitet? Pa zapravo, kako ja živim pomalo u Rovinju, pomalo u Sisku, nekako ja uvijek izbjegavam, isto koji sam Django, ili kao što oni, ne volim iskreno velike gradove, ne. Puno se bolje osjećam, recimo, u Slavoniji, ispod nekog Duda, recimo, ne. Nekako mi je to puno bliže, su mi geni tamo. Nego u Velegradu, upravo je takva situacija s njima, oni su, znači, uvijek negdje okolo velikih velikih mjesta je. Tako da sve ono što u principu oni rade tamo, obzirom da je Sisak malo off, pa živimo na rijekama, jel, kako ja živim na rijeci, vrlo interesantno, on je oduševljen, naravno, sisačkim šikljima, vožnjom po kupi, roštiljima, šaranima, narašljama, čvarcima, ne znam, ne bi bio sa šljivovicama i tako dalje. Također, sam mu obećao sad, ako se on nakon dva koncerta koje imamo ostaje još dan, dva, u Hrvatskoj. Ako se pokaže dobra situacija, odvešću ga jedan dan u Rovinj da vidi Voštanovu konobu, jer u kojoj se ja jako dobro osjećam i tamo imam inspiraciju za neke druge stvari kod dragog prijatelja koji je isto glazbenik, Davor Voštin. Da, kako ne. Sjajno. Kakvi su planovi za dalje? Sprema se album neki? Izvolite. Ja, pa da, osim što, znači, radimo na svom kolosijeku kao kvartet sa gostima, također surađujemo sa Zoranom Predinom jako dobro, kao što ste vidjeli iz prethodnog spota. Spremamo jednu stvarnu poslasticu koja bi trebala se izvesti početkom sljedeće godine, a to je možda čak i ekskluzivno, Zoran Predin će pjevati pjesme Arsena Dedića uz potpuni blagoslov obitelji Dedić, Matije i Gabi Novak. Znači, Croatia Records priprema to izdanje skupa s nama, tako da ćemo obraditi 12 pjesama koje su po njihovom izboru nekako krema. Snimiti album cijeli, to se spremamo, znači već imamo termine studija u prvom mjesecu, sad radimo lagano pripreme i probe, baš sutra idemo u Ljubljanu kod Zorana zadati zadnje 4 pjesme i sutra imamo također i koncert u Ljubljani, pa smo spojili više rada, znači cijelodnevni rad, i to se sprema, znači, na proljeće, kao i njegovih nekoliko koncerata u povodu 40 godina karijere na kojima ćemo također sudjelovati, a i naših koncerata će biti, hvala Bogu, isto. Surađujete zapravo godinama skupa. Kako je došlo do te suradnje? Mislite sa ostalim glazbenicima ili među meni Brune? Aha. Sa vama. Zapravo smo Bruno i ja počeli surađivati dok je moja tjelesnost bila puno manja. Mi smo surađujemo recimo negdje 15 godina. I neki ljudi su se mijenjali, naravno, kroz tu našu priču. Radili smo mnoge izlete i mnoga putovanja. Međutim,
Ja sam sudjelovao u nekim drugim projektima koji su bili vezani uz glazbu Djanga Reinharda. Obzirom da je Django imao vječitog, da ne kažem u pozitivnom smislu reći, rivala Stefana Grappellija, koji je možda jedan od najboljih glazbenika svijeta, zasigurno violinista najbolji na svijetu, uvijek je postojala ta ideja da se u taj francuski šarm koji je stavio Django Reinhardt stavi i ta violina. Meni se činilo da je Bruno zapravo najidealnije rješenje za to, jel? Mm-hmm. I zapravo je tako to počelo, eto. Mi smo se uspjeli rastati. Bruno nikako da se osamostali već 15 godina. Pobogu! A kako ste se sastali sa Zoranom Predinom? Pa mislim da bi Bruno zapravo mogao više zapravo... Zoran Predin je gostovao na jednom mom drugom projektu koji se zove Mavikan, to je znači obrade Sevdalinke. Našli smo jednu pjesmu u stvari koja je stara Sevdalinka od Alekse Šantića, Lijepa Hanuma, koju smo odsvirali u Gypsy Jazz maniri. Da mi je prvo pao Damir na pamet da dođe kao gost da odsvira te gitare, a onda smo se sjetili Zorana. Zoran je uvijek za suradnju, za prave stvari. Došao on, poznao sam njih dvojicu, onda sam ostalo je povijest. Njih dvojicu sam organizirao prvo koncert Zoranov u klubu kod Damira u Sisku i onda smo došli na ideju da radimo skupere. Zoran isto imao svoj projekt sa Gypsy Jazzom u kojem su svirali njegov sin i još tri glazbenika koji su jednostavno, njih je ono posao razletio na sve strane. Recimo Zoranov sin je izvrstan redatelj video spotova, čak i radio za YouTube i za Rolling Stones i tako dalje. I tako da on nije imao s kim raditi, mi nismo imali isto neku varijantu gdje bi imali i pjevanje i to je ispalo sjajno. Super. Najpoznatiji ste promotor francuskog jazza na ovim prostorima. Hvala. Pa kako je došlo uopće do toga? Otkud taj odabir glazbe? Kad je to krenulo? Pa Django je zapravo bio u Belgiji rođen i onda je njegov život išao tijekom... Kao mladić je završio, kako je puno ta obitelj putovala, završili su u Francuskoj, jel, samim tim se zove ta glazba francuski jazz, hot jazz ili gypsy swing. Evo, od tud u principu, od tud zapravo ta inspiracija dolazi, jel. Danas postoji u svijetu velik broj tih ljudi koji zapravo sviraju tu vrstu glazbe. Pa mislim da smo svirali zapravo sa svima, sa najznačajnijim predstavnicima tog stila u svijetu smo svirali. Paulus je ovako, emotivno mi je najbliže, ali ne znam, imali smo sad veliki koncert sa Stokelo Rosenbergom u 7. mjesecu, koji je radio muziku za film Django i ne znam, jedan časopis ga je proglasio najboljim akustičnim gitaristom svih vremena na svijetu, jel? Također, ne znam, i sa Robin Nolanom ili sa Jošom Štefanom, Angelom Debarom, Jorge Leflerom, jel? I mnogim Ludovikom Berom, evo Bruno ga često spominje, zapravo to je jedan od najznačajnijih harmonikaša današnjice isto iz Pariza i tako dalje. Ali centar zapravo te glazbe u svijetu je Francuska i Nizozemska. Koliko često svirate van Hrvatske i gdje svirate, kakva su iskustva? Pa sreća je da ta glazba nije pjevana za početak. Znači u principu ti možeš doći iz Australije, iz Japana i svirati istu glazbu. Ako ti tu glazbu sviraš uvjerljivo, Nema razloga da nema prolaz. U stvari, to su nekakvi vrlo profinjeni sladokusti te glazbe i ti što više, u stvari, mi se jako pomažemo sa tim gostovanjima velikih pjevača, velikih gitarista i glazbenika, jer mi u stvari udišemo njihov zrak koji oni udišu i probamo svirati na način na koji oni dođu. I onda kad dođemo recimo u London ili Njemačku ili Austriju, u principu nema neke velike razlike. Mm-hmm. Razlika je dobroveće i laku noć u stvari i nekakvom kontaktu s publikom koji Damir radi jako dobro. Mm-hmm. I ako uspiješ animirati ljude da osim same glazbe te i nekako ispoštuju cijelo, onda je koncert super. Pa da, zapravo je ono što je interesantno, što glazba je zapravo ta off i ne postoje zapravo granice koje vas mogu omeđiti. Jednako ima sjajan bend u Tokiju koji svira ovu vrstu glazbe i u Meksiku, recimo. Jel? Samim tim što se tiče što mladi ljudi sviraju dobro, ima ih puno i sviraju sjajno neke nove generacije i što se tiče općenito džeza i glazbe, i mi smo odavno već u Europi, ne? Mm-hmm. Odavno Evropska unija. Čini mi se zapravo da prije par godina krenulo to nekakva moda sa jazz klubovima i sa prostorima, pa sad imam osjećaj da je to nekako malo se stišalo. Kakva nam je situacija po pitanju klubova, pitanju zapravo mjesta gdje mladi glazbenici se mogu izraziti? Čujte, jako mi je teško, ne mogu objektivno reći, sam vlasnik možda najstarijeg jazz kluba u Hrvatskoj. Uspio sam preživjeti sve oluje i sva tornada koja su me znala tamo ljuljati.
Međutim, postoje neka mjesta u Hrvatskoj gdje se svira, ali jazz je suport nekom drugom sadržaju, recimo nekom šanku ili nekom događaju. Ili ja se isključivo bavim binom i mene isključivo zanima jazz bina u Sisku, u jazz klubu. I ostale sadržaje, znači, zanima me dobra glazba. Ostale stvari me apsolutno ne zanimaju. Uh-huh. I znači da je, vjerujem da je, znači, održavanost jazz kluba se može napraviti samo da napravite kontinuiranost programa iz tjedna u tjedan i da se bavite puno više glazbenicima koji će doći nego bilo kakvim popratnim sadržajem. To znači da ćete imati puno manje novaca ili ih nećete imati uopće, ali ćete binu omogućiti svima, zapravo najvećim glazbenicima, i oni će uvijek rado tamo dolaziti. Zato je Sisak prava metropola što se tiče jazza. Sjećam se da je poznati novinar Horvat pisao da je to zapravo jedini pravi jazz klub u Hrvatskoj, jer ima stalno postavu 24 sata dnevno. Ja znam otprilike sad već 7. i 8. mjesec iduće godine ko će gostovat već kod nas i tako dalje. Zahtjeva naravno veliku odgovornost, morate biti tamo, imam suport dragih ljudi, ne znam, Brune, svog benda, prijatelja, puno Siščana, kažem, imam tu priču isto uključeno, i ne možete takvu stvar jednu raditi bez podrške grada, bez podrške županije, nekih sponzora, ministarstva kulture i tako dalje. Zapravo oni moraju biti uključeni u cijelu priču da bi mogli opstati sa visokom kvalitetom programa, ako ste ih tako nametili. Mm-hmm. A ja jesam to napravio, da. Uopće ne sumnjamo u to. A što se tiče festivala, posjećujete li festivale i organizirate li? Pa festival, on znači u sklopu kluba, ljeti 7. 8. mjesecu se radi taj Sistija Jazz i Blues festival, to je znači nešto što je već također tradicija, koliko je klub već 12-13 godina. Jako dobro posjećen, jako dobro urađen, ako vrijeme sluša na tim koncertima i po 600, 700, 800 ljudi, znači na jazzu, jer je na otvorenoj bini, uz šetnicu, uz kupu, prekrasan ambijent, uvijek su dobri glazbenici, a mi isto tako, ljeti pogotovo, scena funkcionira baš preko festivala, ljeti se sve u stvari dešava vani. I mi smo često na nekakvim festivalima koji su, ne nužno čak ni jazz, već malo koji malo rašire te svoje žanrove, jer jednostavno veseli smo, zabavimo publiku, imamo sreće da nas ljudi ponovo zovu. Vani se svira više po klubovima. Mm-hmm. I više u drugo doba godine. Za takve koncerte bi se morali puno ranije i dogovoriti i organizirati, onda bi se potuklo sa nekakvim drugim obavezama. I ja imam isto neke druge obaveze i oni, tako da nije lako. Na ovo, nažalost, krenula odjevna špica. Ja bih vas zamolila da drugi put dođete odsvirat nam nešto uživo. A sada bi kratko, ako možete zapravo ponoviti samo kada su termini koncerata. Znači, 22.11. u 20 sati sviramo u Sisku, Rafinerijski dom. Znači, to je jedna krasna dvorana kao jedan mali Lisinski. 23.11. koncertna dvorana Vatroslav Lisinski u Zagrebu. Isto u 20 sati počinje koncert. Vrlo malo još karata je ostalo i sviramo sa jednim od najpoznatijih virtuoza današnjice, gitaristom Paulus Šeferom. Odlično. Hvala vam puno i puno sreće. Hvala vam. Vama isto puno. A mi se odjavljujemo za danas. Gledajte nas ponovno sutra od 15 do 7 pa sve do 10 sati. Budite s nama i budite se s nama. Vidimo se sutra. Bog!